Ovoga vikenda budite uz Laudato televiziju i izravne prenose petog Mladi Festa u Hrvatskoj. Pod geslom "A s njome su mi došla sva dobra i od ruku njezinih blago nebrojno". Iz bogatog programa izdvajamo: u petak svjedočanstvo izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatka Dalića. U subotu kateheza fra Marina Karačića. U nedjelju završno misno slavlje koje preslavi šibenski biskup monsignor Tomislav Rogić. Mladi Fest Hrvatska, Sisak od 30.6. do 2.7. uživo na Laudato televiziji.